Moja obitelj meni daje snagu za dalje, ali uz obitelj su ovdje i prijatelji koji me isto guraju naprijed, a kao utjehu i kao isto tak podršku pronalazim u vjeri. Svojim bližnjima želim da ostanu dobri kao što su do sad bili, da naravno ostanu zdravi i da vole jedne, da vole jedni druge kao što su to isto do sad voljeli, zato što mislim da ako je ljubav tu, onda će sve funkcionirati. Ja sam svoju ljubav pronašla u 2020. Tako da veselim se, odnosno pošto sam ju pronašla, jako sam sretna. Nadam se da ćemo učvrstiti svoj odnos još više nego što je sad. Svim čitateljima Glorije želim lijepe božićne blagdane i sretnu novu godinu.